13 pravila kako se nositi sa sociopatima u svakodnevnom životu. Prvo pravilo tiče se gorke čaše shvaćanja da neki ljudi doslovno nemaju savjest. Ti ljudi ne izgledaju često kao Charles Manson ili ferengijski konobar, izgledaju kao i mi. U borbi između vlastitog instinkta i onoga što podrazumijeva uloga koju je osoba preuzela, učitelj, liječnik, vođa, prijatelj životinja, humanist, roditelj, slijedite svoj instinkt. Htjeli to ili ne, neprestani ste promatrač ljudskog ponašanja, a vaš izravni dojam, iako je možda uznemirujući, prividno čudnovat, lako bi vam mogao pomoći ako mu dozvolite. Sami se sobom, bez vanjskih utjecaja i naputaka, razumijete da impresivne i naizgled moralne oznake ne pridaju savjest onome tko je od početka nije imao. Kada u obzir uzimate novi odnos bilo koje vrste, primjenjujte pravilo trojke kada su u pitanju tvrdnje i obećanja koje ta osoba daje i odgovornosti koje nosi. Neka vam pravilo trojke bude osobna politika. Jedna laž, jedno prekršeno obećanje ili jedna zanemarena obaveza možda je u stvari nesporazum. Dvije bi mogle uključivati ozbiljnu pogrešku, no tri vam laži kazuju da imate posla s lažljivcem, a obmana je okosnica nesavjesnog ponašanja. Ostavite sve i maknite se što prije možete. Iako je teško, odlazak će biti lakši sada nego poslije i s manje troškova. Ne dajte svoj novac, svoj posao, svoje tajne ili svoju ljubav trostrukom prijestupniku. Time uzalud trošite svoje vrijedne darove. Preispitujte autoritet. Još jednom, vjerujte svom instinktu i tjeskobi, posebno kada se tiču ljudi koji tvrde da je dominacija nad drugima, nasilje, rat ili neka druga povreda vaše savjesti savršeno rješenje za neki problem. Činite to čak i kada su ili posebno kada su svi oko vas posve prestali dovoditi u pitanje autoritet. Ponavljajte si što nas je Stanley Milgram naučio u poslušnosti. Barem 6 od 10 ljudi slijepo će do tužnog kraja poštivati naizgled službeni autoritet u svojoj blizini. Dobra je vijest da je uz društvenu potporu vjerojatnije da će se ljudi suprotstaviti autoritetu. Potičite i ljude oko sebe da preispituju stvari. 5. Slutite laskanje. Komplimenti su divni, naročito kada su iskreni. Nasuprot tome, laskanje je krajnost i na nerealističan se način dodvorava našem egu. Od njega je sačinjen krivotvoreni šarm i gotovo uvijek uključuje namjeru za manipulacijom. Manipulacija kroz laskanje ponekad je bezazlena, a ponekad zlokobna. Provirite preko razdraganog ega i sjetite se da očekujete laskanje. To pravilo o laskanju primjenjuje se pojedinačno na razini slučaja, a također i na razini skupina, pa čak i čitavih naroda. Kroz čitavu ljudsku povijest i do današnjih dana poziv u rat sadržavao je i laskavu tvrdnju da će nečije vlastite sile dovesti do pobjede koja će svijet promijeniti na bolje, uspjeh koji je moralno hvale vrijedan, opravdan svojim humanim ishodom, jedinstven u ljudskom djelovanju, pravičan i vrijedan beskrajne zahvalnosti. Otkako smo počeli bilježiti ljudsku priču, svi su naši veliki ratovi prikazani na taj način, sa svih strana sukoba, a u svim jezicima pridjev koji se najčešće pojavljuje uz riječ rat jeste sveti. Lako bi se moglo reći da će čovječanstvo doživjeti mir kada ljudski narodi konačno uspiju prozreti to vješto laskanje. Kao što se pojedinac napuhan laskanjem manipulatora lako može ponašati glupavo, pretjerano domoljublje koje je pogonjeno laskanjem opasna je stvar. 6. Ako treba, razmislite o svojoj predodžbi poštovanja.
Prečesto ne razlikujemo strah i poštovanje, a što se više nekog bojimo, to nju ili njega više vidimo kao nekoga tko zaslužuje naše poštovanje. Imam šarenog bengalskog mačka kojega je moja kći nazvala Snagator dok je bila dijete, jer je čak i kao mačić izgledao kao profesionalni hrvač. Sada, kada je odrastao, mnogo je krupniji od većine drugih kućnih mačaka. Strašne mu kandže nalikuju na kandže njegovih predaka, azijskih leoparda, ali po temperamentu je blag i miran. Moja susjeda ima pjegavu mačku koja dolazi u posjet. Očigledno, predatorska karizma te pjegave mačke ogromna je i genijalna je kada druge mačke treba pogledati urokljivim okom. Kada god se nađe unutar 15 metara, Snagator sa svojih 7 kg naspram njena 3 spušta se i savija u strahu i mačjoj poniznosti. Snagator je prekrasan mačak. Drag je i osjećajan i blizak mi je srcu. Svejedno, voljela bih vjerovati da su neke njegove reakcije primitivnije od mojih. Nadam se da ja ne mislim da je strah isto što i poštovanje, jer kad bih tako radila, osigurala bih vlastiti status žrtve. Upotrijebimo svoje velike ljudske mozgove da nadjačamo životinsku naviku da se klanjamo predatorima kako bismo mogli raspetljati refleksivnu pomutnju tjeskobe i divljenja. U savršenom svijetu ljudsko poštovanje bilo bi automatska reakcija samo na one koji su snažni, dobri i moralno hrabri. Osoba koja profitira od toga da vas straši, najvjerojatnije nije ništa od toga. Odluka da jasno razdvajamo poštovanje od straha još je bitnija za skupine i narode. Političar, mali ili napuhani, koji zlostavlja ljude stalnim podsjetnicima na mogućnost zločina, nasilja ili terorizma i koji potom koristi njihov povećani strah da bi zadobio povjerenje, najvjerojatnije je uspješni prevarant nego stvarni vođa. I to vrijedi kroz čitavu ljudsku povijest. 7. Ne sudjelujte u igri. Intriga je oruđe sociopata. Oduprite se iskušenju da se nadmećete sa zavodljivim sociopatom, da ga nadmudrite, psihoanalizirate ili čak izmjenjujete dosjetke. Osim što se spuštate na njegovu razinu, time biste si odvlačili pozornost s onoga što je zaista važno, a to je da se zaštitite. 8. Najbolji način da se zaštitite od sociopata jeste da ga izbjegavate, da odbijete bilo kakav kontakt i komunikaciju. Psiholozi obično ne vole preporučati izbjegavanje, ali u ovom slučaju namjerno radim vrlo promišljenu iznimku. Jedini zaista učinkovit način da se nosite sa sociopatom kojeg ste prepoznali jest da mu posve zabranite pristup svom životu. Sociopati žive sasvim izvan društvenog ugovora, te je stoga opasno uključivati ih u veze i druge društvene odnose. Počnite s tim isključenjem u kontekstu vlastitih veza i društvenog života. Nećete nikome povrijediti osjećaje. Koliko god se to činilo čudno i iako će se možda ponašati kao da nije tako, sociopati nemaju nikakvih osjećaja koje biste mogli povrijediti. Možda nikad nećete uspjeti objasniti obitelji i prijateljima zašto izbjegavate određenog pojedinca. Sociopatija se iznenađujuće teško vidi, a još teže objašnjava. Svejedno ga izbjegavajte. Ako nije moguće u potpunosti ga izbjegavati, osmislite korake kako da se približite što više možete cilju potpunog izbjegavanja. 9. Dovodite u pitanje svoju sklonost sažaljenju. Poštovanje bi se trebalo čuvati za dobre i moralno hrabre. Sažaljenje je još jedan društveno vrijedan odgovor i trebao bi se čuvati za nevine ljude koji su u stvarnoj boli ili su ih snašle nevolje. Ako se umjesto toga zateknete kako često sažaljevate nekoga tko uporno nanosi bol vama ili drugim ljudima i tko se aktivno bori za vaše suosjećanje,
šanse su skoro 100% da imate posla sa sociopatom. Vezano uz to, preporučam da ozbiljno razmislite o svojoj potrebi da u apsolutno svim situacijama budete pristojni. Za normalne odrasle ljude u našoj kulturi, ponašanje kakvo smatramo civiliziranim, za nas je poput refleksa i često se uhvatimo kako se automatski ponašamo uljudno, čak i kada nas netko razbjesni, više puta nam laže ili nam, tako reći, zabije nož u leđa. Sociopati uvelike iskorištavaju tu automatsku učtivost u situacijama podložnim izrabljivanju. Nemojte se bojati da budete bez osmijeha mirni i izravni. 10. Ne pokušavajte iskupiti neiskupljive. Druge, treće, četvrte i pete prilike namijenjene su ljudima koji imaju savjest. Ako imate posla s osobom koja nema savjesti, znajte kako da stisnete zube i ostavite sve. U određenom trenutku većina nas mora naučiti razočaravajuću, ali i važnu životnu lekciju da, bez obzira koliko dobre bile naše namjere, ne možemo upravljati ponašanjem, a kamoli karakternim strukturama drugih ljudi. Naučite tu činjenicu o ljudskom životu i izbjegnite ironiju da se zapletete u istu ambiciju koju ima i on – upravljanje. Ako ne želite upravljati, nego umjesto toga želite pomoći ljudima, onda pomognite samo onima koji istinski žele da im se pomogne. Mislim da ćete otkriti da među njih ne spada osoba koja nema savjesti. Za ponašanje sociopata niste vi krivi, ni na koji način. Ona također nije ni vaša misija. Vaša je misija vlastiti život. 11. Nikada ne pristajte ni iz sažaljenja, ni iz bilo kojeg drugog razloga pomoći sociopatu da sakrije svoj stvarni karakter. Molim te, nemoj nikom reći. Često je rečeno kroz suze i uz puno škripanja zubima, karakteristična je molba lopova, zlostavljača djece i sociopata. Ne slušajte taj pjev sirena. Drugi ljudi zaslužuju da ih upozorite više nego što sociopati zaslužuju da čuvate njihove tajne. Ako vas netko bez savjesti uvjerava da ste mu dužni, sjetite se onoga što ćete ovdje upravo pročitati. Duguješ mi je sasvim doslovno već tisućama godina standardna izjava sociopata i još uvijek je tako. Raspučin je to rekao ruskoj carici. Hanin otac to je dao naslutiti nakon razgovora u zatvoru koju je otvorio oči. Imamo običaj da duguješ mi doživimo kao tvrdnju kojoj ne možemo odoljeti, no to jednostavno nije istina. Ne slušajte. Također, ignorirajte onu izjavu koja kaže ti si baš kao ja. Niste. 12. Branite svoju psihu. Nemojte dozvoliti nekome bez savjesti ili čak nizu takvih ljudi da vas uvjeri da je ljudski rod propao. Većina ljudskih bića uistinu ima savjest. Većina ljudskih bića uistinu može voljeti. 13. Dobar život najbolja je osveta.